Gaza je logor u kome živi više od 2 miliona stanovnika, omeđena 8 metara betonskim zidom koji 65 kilometara obavija grad. Ispred njega su mine i bodljikava žica. To je dom stanovnika Gaze. Gaza nema aerodroma, morsku obalu također kontroliše Izrael. Gaza u vremenu savremenog razvitka nema struju, vodu, kanalizaciju, osim onoga koliko im dozvoli Izrael, trenutno im ne dozvoljava ništa. Ibrahim Alron je Palestinac i Bosanac, student i borac. Borac za sve što je prošao, za sve što su članovi njegove porodice prošli. Poruke koje je upućuju su iste one poruke koje i mi svi zajedno danas želimo da uputimo. Zaustavite zlo koje se događa u Gazi, zaustavite ubijanje djece, zaustavite genocid. Prije svega, želim da pozdravim sve prisutne koji su ovdje došli kao podrška borbi mom narodu Palestina, mom gradu Gaza. Osjećam preveliku bol što se o našoj divnoj zemlji najčešće pričaju u kontekstu sukoba, smrti i uništenja. Naša lijepa zemlja i naš hrabri narod mnogo je više od smrti rata. Naša zemlja bogata historijom i kulturom, danas više nego ikad. Je pod rizikom da nestane pred očima svijeta, pred očima licemjernog svijeta koji je okreće glavu od naše boli već više od 75 godina. Preživio sam mnogo ratova sa svojom porodicom dok sam bio u Gazi. Danas, po prvi put, nisam sa njima. A čini mi se da mi duša nikad više nije umirala. Gledajući prizore uništenja naših lijepih trgova, bogomolja, naselja, gledajući smrti i ranjavanja djece, za ove dvije sedmice rata ubijeno je preko 1800 djeci. Jedna stvar koju uvijek svi možemo primijetiti na našem narodu je hrabrost, srčanost i istrajnost na putu ka slobodi. U Gazi mnogo čega je nedostajalo. Nedostajalo slobode, slobode kretanja. Nedostajalo je prilika za omladinu. Nedostajalo je posla, novca, hrane i lijekova. Nedostajalo je mjesta za 2,5 miliona ljudi na tako malom komadiću zemlje. Ali nikad, baš nikad nije nedostajalo hrabrosti. Baš nikad nije nedostajalo nade i vjeri da će sloboda doći. Čak i kad znamo da svijet nije uz nas, znamo da jest Bog i znamo da jesu svi dobri ljudi kao što su ovi ovdje koji su danas ovdje sa nama. Danas u 2023. godini svjedočimo jednom genocidu, svjedočimo nehumanom kršenju svih konvencija i međunarodnog prava, svjedočimo ratnim zločinima koji više nije tako lako sakriti u digitalnom dobu. Svjedočimo i odvratnim lažima koje plasiraju medije, ali medije mogu možda kupiti, ali ne mogu kupiti istinu. Živjela Palestina, živio palestinski borbeni narod. Hvala vam. Slobodna Palestina! Slobodna Palestina! Slobodna Palestina! Slobodna Palestina! Slobodna Palestina! Free, free Palestine! Free, free Palestine! Free, free Palestine! From the river to the sea! Palestine will be free! From the river to the sea, Palestine will be free. Palestine will be free.